Kad je trebalo, stvarali smo Hrvatsku oružjem. Branili smo srcem i mi, iseljeni Hrvati. Čuvamo Hrvatsku! Stvaramo temelje. Sposobnim i poštenim. Mladima iseljenoj Hrvatskoj. Povratku onog što ste već zaradili. Čuvamo domovinu! Zbrinut ćemo narod, a ne sebe. Ne damo Hrvatsku! Skupit će se branitelji, garda Hrvatska, i čuvati što je sveto, Hrvatska domovina. Zaokružite broj 10 i dajte povjerenje braniteljsko-domoljubnoj stranci Hrvatske.